Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u emisiju Pravo pitanje. Pogledajte što smo pripremili za vas. Odbijeno izvješće o aktivnostima grada u vezi gospodarenja otpadom. Bolji i kvalitetniji smještaj za pacijente odjela psihogerijatrije Vrapče. Usvojeno izvješće o lokacijama i količinama odbačenog otpada. Problemi oko gospodarenja otpadom već su duže vrijeme rak rana grada Zagreba. Strategije još nema, a izvješće o poduzetim aktivnostima grada povezanim s uspostavom sustava gospodarenja otpadom pokrenulo je raspravu zastupnika u gradskoj skupštini. Gospodarenje otpadom i zbrinjavanje istoga tema je koja uzastopno dominira u javnosti i o kojoj se naveliko raspravlja. Poduzete aktivnosti grada u tom smjeru, odnosno izvješće o aktivnostima vezanim za gospodarenje otpadom, gradski zastupnici na posljednjoj sjednici gradske skupštine nisu prihvatili. Ovo jednostavno nije ono izvješće koje je trebalo biti. Zaključkom koji smo donijeli u 11. mjesecu tražili smo izvješće o uspostavi cjelovitog sustava gospodarenja otpadom. Dobili smo na 3 stranice neki popis kamiona i kanti za smeće koje se nabavljaju i to je sve. To nije izvješće o cjelovitom sustavu gospodarenja otpadom. Ovaj naslov točke koji imamo u biti bi trebalo biti izvod iz plana investicija i nabavki Zagrebačkog holdinga, podružnice Čistoća. I onda bi ovi podaci djelomično imali smisla, odnosno dobili bi pregled toga što se to nabavlja, koja su ta teretna vozila, radni strojevi, kante, vrećice itd. A o uspostavi sustava za gospodarenje otpadom, ovo ne možemo uopće razgovarati. Ja bih ovo izvješće usporedio kao kada dođete u restoran i onda uzmete meni i sad očekujete da ćete dobiti nekakvu ponudu. Međutim, ovdje kao da smo dobili samo popis namirnica koje je kuhar kupio i sad šta će dalje od toga biti mi zapravo ne znamo. Tako da se nadam da će sljedeće izvješće biti potpunije, da ćemo dobiti nekakvu jasnu zapravo uvid u to kako će se gospodariti otpadom u gradu Zagrebu. Siguran sam da smo zapravo, to je jedna od točke koju bi sigurno svi trebali zajedno imati nekakav konsenzus, jer nam je svima nama u interesu da građani budu zadovoljni i da žive u jednom gradu koji se može mjeriti sa europskim gradovima Zapadne Europe. Kritike na račun izvješća bile su usmjerene prema izbjegavanju objašnjenja navedenih činjenica od strane predstavnika grada. Mi želimo samo jedno, da građani grada Zagreba plaćaju prema količini otpada kojeg proizvode. Ne prema nekakvom imaginarnom volumenu, prema nekoj imaginarnoj priči, nego samo prema količini otpada kojeg proizvode. Jednako tako u ovom izvješću na par stranica koje, kao što je kolegica Švaljek rekla, nije bilo teško pročitati, su navedene brojke, no međutim mi iz toga ponovo ne vidimo ono što želimo vidjeti. Kud ide i kako ide? Netko ko je pisao ovo izvješće, a bojim se da ovom izvješću nije posvetio više od 2 sata vremena, ako je čitao zaključak koji su donijeli zastupnici ove gradske skupštine, onda je morao znati da izvješće mora sadržavati bitno više od ovoga. Osim ovog popisa nabavljenog materijala, trebalo je sadržavati i razradu načina kako će se uspostaviti naplata odvoza komunalnog otpada prema stvarno predanim količinama, odnosno volumenu. Gradski zastupnici imali su prijedloge kako je izvješće trebalo izgledati i što je trebalo sadržavati. Trebalo je odrediti novu cijenu. Sad vidimo da će se cijena odrediti do 1.5. Znači sve što vidimo je da se rokovi stalno pomiču i da se stvari odlažu. Osim toga, iz ovog izvješća nije jasno kako će se pratiti računi koje plaćaju građani. Treba uspostaviti sustav praćenja tih računa, izračuna prosjeka i sustav postupaka koji će se provoditi ako troškovi u prosjeku budu veći od dosadašnjih.
Ne bi bilo loše ovo izvješće na neki način sistematizirati i svaka tri mjeseca dolaziti izvješćivati po određenim tablicama gdje se vidi što se želi napraviti, u kom roku i gdje smo trenutačno. Bilo bi dobro da imamo što je cilj, u kom roku želimo to postići, onako kako pratimo akcijske planove, a ovo je zbilja nešto što zahtjeva jedan sustavan pristup i teško. Dakle, mi imamo tu infrastrukturu, imamo uspostave nekakve informacijskih sustava, dakle, to bi trebalo jednostavno strukturirati po svim tim stavkama, vidjeti dokle smo došli i što nam je još činiti da bi završili taj proces uspostave infrastrukture i onda dalje ovih kvalitetnih pokazatelja oko uspostave sustava. Jednako tako vidite da su se građani na području Brezovica, odnosno na području Podsuseda, vezano uz lokacije u istraživanju, zaista je doživjelo tako, građani su se uskomešali, što i nije čudno. Znate, neko ko se jedan put opeče, drugi put i na hladno puše. U prostornom planu grada Zagreba je jasno i nedvojbeno rečeno da su to lokacije u istraživanju. One se moraju istražiti i nakon tog postupka istraživanja treba ići s tim postupkom dalje. Prema tome, istraživati znači kroz procjenu utjecaja na okoliš vidjeti koji su ti elementi, koji su značaj tih lokacija. Ovo izvješće za nas nije prihvatljivo. Ovo izvješće govori o tome da zapravo je, kad zastupnici nešto govore i nešto s ove govornice traže, da zapravo se zadovoljava forma. Pljuštale su optužbe na račun grada, a neki su se zastupnici osvrnuli i na burzu otpada. Obavezali smo gradsku upravu da nas izvijesti kako će uspostaviti burzu otpada. Sve što smo čuli je da to nije obaveza grada. I dobili smo informaciju da je burza otpada uspostavljena pri Hrvatskoj gospodarskoj komori, no niti jedne riječi nismo dobili o tome surađuje li i koristi li grad Zagreb burzu otpada uspostavljenu pri Hrvatskoj gospodarskoj komori ili ne. Nije zadatak gradske skupštine samo gledati procedure. Zadatak gradske skupštine je logički razmišljati o tome na koji način odluke izvršne, a vlasti, ali i skupštinskih zastupnika utječu na život građana. Tako da nije smisao ovih izvještaja samo radi izvještaja, nego da vidimo u kojem smjeru idemo i da li možemo stvari popraviti još dok je vrijeme, odnosno dok je šteta mala. Gradski zastupnik Nenad Matić branio izvješće o aktivnostima grada, no nije se složio s tvrdnjama vezanim za burzu otpada. Gospođa Švaljek je izvješće kratko na 3 stranice, ali propustila da je održan sastanak što se tiče ministarstva i nadležnog i gospodarske komore i predstavnika grada Zagreba. Što se tiče burze otpada, ona navela da nema nikako o tome što se događa. Znači, o burzi otpada od te 3 stranice je posvećena skoro cijela stranica. Sastanak je održan, znači najvjerojatnije nakon toga i podnešene izvještaj, još možda i danas ili sutra se održavaju ti sastanci. Znači, što se tiče burze otpada, apsolutno se održavaju sastanci i dogovara se suradnje, ali naravno, ako 2018. će profunkcionirati burza otpada od HGK, onda je glupo da grad Zagreb pokreće neku svoju za ova 2-3 mjeseca. Gradska zastupnica Sandra Švaljek spremno je odgovorila zastupniku Matiću te objasnila što je sporno u izvješću. Ono što sam saznala je da se održavaju sastanci. To meni ništa ne govori. Ne znam što se poduzima, ne znam što grad poduzima. Ali čak i ta burza otpada u ovom trenutku nije toliko važna. Kupuju se, nabavljaju se spremnici, nabavljaju se vozila, a mi ne znamo uopće zašto, kako će biti organiziran sustav, koliko čega i za što. Sasvim mi je nejasno. Mi samo vidimo da se troše neki novci, nešto se nabavlja, a ne razumijemo zašto i kako će to biti organizirano. Hoćemo li imati kaveze ili ćemo imati podzemne spremnike. Cijeli sustav nam nije jasan. I to je zapravo osnovni problem. Na stranu grada stala je zastupnica Ljerka Mintas-Hodak te zamjenica gradonačelnika Jelena Pavičić-Vukičević, koje smatraju da je od samog izvješća najvažnija njegova provedba, ali i da se odluka o gospodarenju otpadom treba provesti. Ajmo ovu odluku konačno provesti i ovo izvješće koje možda je malo kratko i nadam se da će ono sljedeće biti cjelovitije i potpunije, ali je ipak prvo izvješće i pokazuje dobru volju gradske uprave da nas redovito izvještava. Ja sam u svojoj bivšoj stranci napravila karijeru na zapisnicima i izvještajima.
tada, a i danas, očito vrijedi pravilo da je bitnije od rada napisati dobar izvještaj o radu. Prema tome, potrudit ćemo se da i u narednom izvještajnom razdoblju, nakon 3 mjeseca, napravimo jedan jako lijep izvještaj o radu. Izvješće o poduzetim aktivnostima grada zastupnici nisu prihvatili, no prema riječima zamjenice gradonačelnika, drugo bi izvješće trebalo biti potpunije. Započeli su radovi na rekonstrukciji i dogradnji zgrade odjela psihogerijatrije Klinike za psihijatriju Vrapče. Zgrada stara gotovo 140 godina, ovog puta se rekonstruira iz temelja, a investicijom od 34 milijuna kuna stvorit će se bolji i kvalitetniji uvjeti za pacijente starije životne dobi, koji pate od raznih vrsta demencija. Prije 138 godina u Zagrebu je s radom počela psihijatrijska bolnica u Vrapču. Klinika za psihijatriju naša je najveća i najstarija psihijatrijska ustanova i jedina je namjenski građena za psihijatrijske bolesnike. Ministar zdravstva Milan Kujundžić i zagrebački gradonačelnik Milan Bandić otvorili su radove na rekonstrukciji i dogradnji odjela za psihogerijatriju koji bi trebali završiti za godinu dana. Stvorit će se bolji uvjeti za bolnice za bolesnike u Vrapču. Investicija teška negdje oko 5 milijuna eura. Za godinu dana ćemo se naći ovdje. Uvjeren sam sa ministrom i ravnateljem profesorom Jukićem i profesorom Kujundžićem i ovo otvoriti na dobrobit bolesnika. Moramo dizati taj standard i zaštititi one kojima je pomoć najpotrebitija. Klinika za psihijatriju Vrapče je zaštitni znak te vrste bolesti u Hrvatskoj i grada Zagreba i neka tako bude i u buduće, a ovaj projekt će samo dići dodatni standard liječenju bolesnika te vrste bolesti. Ovo je nastalo u sinergiji Gradskog ureda za zdravlje, našeg resornog ministarstva, grada i Vlade Republike Hrvatske i to je dobro. To znači da se ipak nešto radi. Bilo bi dobro da mi nemamo nikakve bolnice psihijatrijske, ali to samo ima na nebu, to bi ima samo u teoriji, ali u praksi, nažalost, toga je bilo, jest i bit će. Na odjel psihogerijatrije primaju se i liječe bolesnici starije životne dobi koji pate od raznih vrsta demencija, posebno one Alzheimerovog tipa. U zgradi osmice do sada je bilo smješteno oko 90 bolesnika, a nakon rekonstrukcije će u dvostruko većem prostoru biti 62 kreveta. Obnovom zgrade odjel psihogerijatrije dobit će i dnevnu bolnicu te polikliničku službu, a prvi puta će se osigurati i 15 kreveta palijativne skrbi. Na ovaj način pacijenti će imati cjelokupnu skrb koja uključuje kvalitetnu dijagnostiku i terapiju. Psihogerijatrijski bolesnici su oni bolesnici koji imaju određene psihičke tegobe, a starije su životne dobi, iznad 65 godina i dalje. Uglavnom tu spadaju bolesnici sa raznim demencijama, najčešće su to demencije Alzheimerovog tipa, ali i demencije drugih tipova, najčešće vaskularnog tipa. Ja sam zaista danas sretan i zadovoljan da počima adaptacija, dogradnja, rekonstrukcija ove zgrade koja je stala gotovo 140 godina. I to je praktički prva prava rekonstrukcija. Bilo je nekakvih šminkanja tijekom ovih gotovo stoljeća i pol, ali je ova zgrada zrela da se do temelja rekonstruira. U njoj je do sada bilo negdje oko 90 bolesnika i to onih psihogerijatrijskih bolesnika, osoba starije životne dobi, a te osobe su u ovu bolnicu, odnosno u ovu zgradu smještene 1959. godine. Dakle, dogodine ćemo slaviti 60 godina prvog psihogerijatrijskog odjela u 60 ili 70 godina u Hrvatskoj i u ovim prostorima. Siguran sam da će u to vrijeme biti ova zgrada bljesnuti onako kako i treba biti i da će ti bolesnici kojih je do sada samo u jednom dijelu ovoga, u polovici prostora bilo smješno 90, a sada će u duplo većem prostoru biti 62 kreveta. Zgrada koja je sagrađena krajem 19. stoljeća u međuvremenu je nekoliko puta sanirana i adaptirana, zadnji put prije 30 godina. U rekonstrukciju zgrade investirano je 34 milijuna kuna te još 10 milijuna kuna za medicinsku opremu. Ministar zdravstva najavio je kako će država u sklopu ovog odjela donirati i novi CT aparat koji do sada nisu imali, a koji je prijeko potreban bolesnicima u Vrapču. Jedan od velikih problema kojega ima hrvatski zdravstveni sustav jesu dotrajale zgrade i relativno skromni uvjeti u kojima smještamo naše bolesnike. I ovaj korak koji nije tako mali za ovu skupinu bolesnika, jer bolnica Vrapče je centralna bolnica u Hrvatskoj za zbrinjavanje takvih bolesnika, je zapravo veliki korak za skupinu tih bolesnika. Ja mislim da moramo i možemo korak po korak, gdje god je moguće,
zajedno, neovisno o kojoj se razini radi, ili grad Zagreb ili drugi gradovi županije, i vlada raditi korake kao što je ovaj korak, a u tome projektu, ovo što je rekao profesor Jukić, je i CT koji je nasušna potreba bolesnicima u Vrapču. Klinika za psihijatriju Vrapče je najstarija psihijatrijska ustanova sa stoljetnom povijesti, u kojoj se liječilo više od 1500 bolesnika. Mediji su u više navrata izvještavali o neprimjerenim uvjetima s obzirom na stanje zgrade i uvjeta smještaja bolesnika, a ovom investicijom pacijenti bi na Vrapču napokon trebali dobiti bolji i kvalitetniji smještaj te adekvatnu skrb. Rasprava o izvješću o lokacijama i količinama odbačenog otpada na sjednici Gradske skupštine protekla je u pomirljivom tonu. Uz nekoliko kritika, raspravom su dominirali prijedlozi i pohvale, a njegovim usvajanjem napravljen je korak naprijed prema donošenju odluke o mjerama sprječavanja odlaganja otpada na dotičnim lokacijama. Izvješće o lokacijama i količinama odbačenog otpada prihvaćeno je većinom glasova zastupnika na posljednoj sjednici Gradske skupštine. Izvješće sadržava prikaz lokacija temeljem podataka koji su uneseni u mrežnu aplikaciju komunalnog redarstva, dostavljenih opažanjem komunalnih redara ili dojavama i prijavama građana. Vidimo iz samog izvještaja da je situacija na terenu nešto bolja nego dosadašnjih godina, da postoji određen napredak kroz tu mrežnu aplikaciju kroz koju se evidentiraju lokacije na kojima se odbacuje otpad. No, postoji još nekoliko problema koji su povezani s time, a odnose se na samu efikasnost i brzinu, kako se i koliko brzo može riješiti problem kada se on uoči na nekoj lokaciji. Ono što zabrinjava iz izvještaja koji smo dobili su ove velike količine po 1000 metara kubičnog otpada, pa čak i 3000 metara kubičnog otpada u Miševačkoj ulici i tako dalje, koje tamo nisu, dakle, te lokacije nisu zapunjene tako brzo. Radi se o ogromnoj količini koju nisu samo građani, dakle, napravili. Ta količina je naime nastala baš zbog toga što su neke manje tvrtke, a prema svjedočanstvima građana i neke veće također, dakle, odlagale otpad na tim lokacijama kada su renovirali određene objekte ili obavljali poslove. Čak neke i za grad Zagreb. Naravno, nemam dokaze za to, pa se nadam da kada se instalira ovaj sustav, kada se postave kamere, kada se postave te betonske blokade, da će onda doći do manje, dakle, ovakvih situacija, lokacija na kojima ćemo vidjeti ovakve velike količine, koje se naravno onda ne mogu tako brzo i ukloniti. U nastavku rasprave došlo je do verbalnog duela Matić-Brumnić. Kao i kolege, drago mi je pohvaliti izvješće, jer ovo je vrlo detaljno izvješće sa navedenim lokacijama, situacijom na toj lokaciji, te mogućnošću ili nemogućnošću ograđivanja tog prostora, gdje možda treba dati se još dodatno truda, pa možda i privatnim vlasnicima i sufinancirati, ako oni nisu krivi, da možda grad nađe neki modalitet da njima sufinanciramo podizanje ograde, jer naprosto ako imate negdje svoju parcelu na koju nesavjesni građani bacaju otpad, nisam siguran, na nekim ljudima je izdatak da je ograde, da možda to ograđivanje grad Zagreb sufinancira na neki način i pomogne tim građanima, jer se oni nalaze u nezgodnoj i lošoj poziciji, jer neko koristi njihovu zemlju za odlagalište otpada. Također moramo, ali pohvaliti građane, jer činjenica da prije 5-6 godina smo puno više vidjeli tih divljih deponija, da ih sad ima puno manje, sigurno su utjecale i rad komunalnog redarstva, ali i naprosto svijest građana koja se u tom segmentu podiže, mada još uvijek nije dovoljno i nezadovoljni smo i sadašnjim postojećim stanjem, jer mislim da tih ilegalnih odlagališta uopće ne bi trebalo biti. Pa zar nije suludo da se ove govornice predlažete da ograđujemo parcele po gradu Zagrebu? Zar nije logično da ako imamo ovakvo izvješće, iz tog izvješća pokušamo zaključiti koji su razlozi nastanka ilegalnih odlagališta i pokušati riješiti razloge? Ovdje imamo, ja mislim, jedno 50-ak lokacija koje su pokazane, a ako pogledamo vjerojatno kroz povijest, naći ćemo 200-tinjak lokacija u gradu Zagrebu gdje se svako toliko pojavi nekakav glomazni otpad. Kada bi svih tih 200 lokacija ogradili, ja mislim da bi grad ličio na ono
ne znam šta. Većina tog otpada nastaje vrlo vjerojatno zato jer je građanima ili preskupo ili nemoguće to odložiti na ona odlagališta, odnosno mjesta koja smo predvidjeli za to. I zato bi ja s ovog mjesta pozvao one koji rade ovaj posao da pogledaju o kojoj vrsti otpada se radi i vide na koji način ili dati jeftinije odlaganje ili besplatno, jer jeftinije nam je da nam neko besplatno negdje redovno odloži nego da mi kasnije čišćenje plaćamo 4 puta više. Problematika ilegalnih odlagališta otpada tema je na koju se osvrnuo zastupnik Tomašević. Tu je vrlo zanimljiva formulacija zapravo koju ovo izvješće navodi, o kojima bi volio bi da se malo više raspravlja kad ćemo dizajnirati novi sustav gospodarenja otpadom. A to je sljedeće, znači da i sami zapravo, samo izvješće navodi, kaže, uz navedeno u manjim količinama postoji odložen otpad u spremnike diljem grada koji se zbog nedovoljnog broja odvoza ili nefunkcionalnih mjesta za odlaganje gomila oko spremnika. Znači samo izvješće navodi da je nedovoljan broj odvoza zapravo otpada iz spremnika koje je grad postavio i isto tako da se neki od njih nalaze na nefunkcionalnim mjestima zbog čega se gomila otpad ne samo u tim spremnicima nego onda i pored tih spremnika. A jednom, kao što vrlo dobro znate, kada građani vide da nema mjesta u tim kontejnerima i počinju stavljati onda svoj otpad pored kontejnera, onda to samo poziva i druge građane da ilegalno tamo odlažu što komunalni otpad, što glomazni otpad, a što isto tako do neke mjere i građevinski otpad. I to je onda jedna zapravo lančana reakcija koja nam onda od jedne vrste problema radi novih 3 ili 4 problema. Posljedna se za raspravu javila zastupnica Rusak. Slušam kolege iz opozicije i mogu reći da se gotovo sa svakom riječju mogu složiti kad se govori o proširenju menija usluga koje bi grad morao pružiti građanima. I to da bismo mogli i morali možda i u ovom trenutku otpad odvoziti prema količini. I to da bismo morali možda omogućiti da se taj građevinski otpad zbrine bez da to ikoga košta i tako dalje. Taj meni se jako, jako proširuje. Međutim, zaboravljamo jednu, ali vrlo bitnu činjenicu. Mi ne želimo da se cijena usluge odvoženja otpada poveća. To ne želimo, ali želimo proširiti meni usluga. To jedno s drugim jednostavno ne ide. Neko će morati jednom reći, dakle da, želimo najsuvremeniju tehnologiju, želimo taj široki meni, ali netko to mora platiti. Da li građani iz svog džepa, da li građani preko poreza. Dakle, opet mi, ali netko mora platiti. Prihvaćanjem izvješća otvoren je put za usvajanje odluke o mjerama kojima bi se trebalo spriječiti odlaganje otpada na navedenim lokacijama. Bilo je ovo sve u današnjem izdanju emisije Pravo pitanje. Budite s nama i sljedeći ponedjeljak u istom terminu, a sva pitanja, prijedloge i teme možete nam slati putem naše e-mail adrese pravopitanje@mreza.tv. Srdačan pozdrav!